4 izrazito dobre prilike gdje smo trebali još u prvom polovremenu riješiti utakmicu, no međutim bitno da smo na kraju pobijedili, da smo izašli iz ove nekakve crne serije. Imali smo igru, nismo imali rezultat, mislim da sa današnjom pobjedom i sa dobrom igrom u Našicama da možemo ipak biti zadovoljni sa ovom polusezonom. Pa mislim, s obzirom kako je bilo vrijeme i kakva je temperatura bilo na stadionu, mislim da su oba dvije ekipe odigrale jednu dobru prvenstvenu utakmicu. Nitko nije posebno imao neku inicijativu, ni domaćin, niti mi, ali ovaj domaćin je sretno spretno došao do prvog gola nakon prekida. Mi smo pokušali uzvratiti, imali smo neke šanse koje nismo iskoristili. Nažalost, baš poslije naše zadnje šanse koje smo napravili pred protivničkim golom u sljedećem napadu je uslijedio 11. rad za domaćina, koji je vjerojatno prelomio utakmicu jer domaćin je poveli 2-0, a pri tome je naš igrač isključen i tada jednostavno se više nismo mogli vratiti. U ovoj ligi je smiješno komentirati suđenje. Mislim, ništa toliko da bi se odlučio nešto posebno rezultat, ali to, kako bi rekao, toliko perfidno da je to nevjerojatno. To se vjerojatno događa i Slaviji na gostovanjima, pa znaju i oni kako je to, jer nekoliko utakmica su nezasluženo izgubili u gostima baš radi tog slučaja, jel? Ali crveni karton je sigurno bez ikakvog razloga. To je drugi žuti, to je jedino što znam da je bez ikakvog razloga, jer moj igrač ničim nije uvrijedio, niti pokušao uvrijediti, sutra dobio drugi žuti karton.